potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege. Evo nekoliko riječi o aktualnom stanju u hrvatskoj poljoprivredi i na hrvatskom selu. Naime, Europska komisija i sve članice razgovaraju o novom proračunskom razdoblju, o novom financijskom paketu od 2021. do 2027. Govori se da je prioritet EU zeleni plan, energetski neutralni kontinent Europa do 2050. i pravo je pitanje gdje je tu Hrvatska, gdje je tu budućnost hrvatskog sela i hrvatske poljoprivrede. U okviru zelenog plana planira se smanjiti financijski okvir za financiranje zajedničke poljoprivredne politike. I većina europskih seljaka, pa bili su na kraju i prosvjedi u Berlinu u okviru Europskog zelenog tjedna, gdje su poručili da se nova zajednička poljoprivredna politika ne može graditi i planirati bez stava i mišljenja poljoprivrednih proizvođača. Nisu poljoprivredni proizvođači protiv zelenog plana, ali žele biti aktivni dionici toga i da ako već oni moraju, a moraju i hoće provoditi taj plan, da onda to bude i priuštiv plan za njih, odnosno da oni mogu živjeti od toga, a s druge strane da građani i potrošači imaju siguran izvor hrane. Jer vidimo sad što se događa na svjetskom nivou kad imamo jednu veliku krizu zbog koronavirusa, kad pojedine proizvodnje trpe zbog toga što je ograničen pristup kineskom tržištu i realna opasnost postoji i kod proizvodnje hrane. I sigurno da mi, obzirom da smo se odredili da nam je poljoprivreda u okviru gospodarstva strateška grana gospodarstva, to trebamo i našim lokalnim, nacionalnim politikama kao takvu pratiti i definirati. Pa je pitanje ima li uopće Hrvatska stav oko ovog pitanja. Naravno da je velika čast što mi sad predsjedavamo Europskom unijom, ali problem je što u tom dijelu moramo biti neutralni. Međutim, iako moramo biti neutralni, možemo i moramo imati svoj stav, da li smo za smanjenje financijskog okvira za financiranje poljoprivrede ili nismo. Mi iz HSS-a smatramo da moramo tražiti da hrvatski poljoprivrednici dobiju isti nivo ili čak i veći nivo sredstava jer je naša poljoprivreda zaostaje za konkurencijom iz EU i čudno mi je da u okviru tih razgovora Hrvatska nije izrekla svoj stav, a bivši ministar je obećavao da se hrvatskim poljoprivrednicima neće smanjivati izravna plaćanja i ukupni paket za mjere ruralnog razvoja. Očito da hoće, očito da je netko lagao ili Hrvatska nema stav. U okviru toga važna je i najvažnija je zemljišna politika jer nema proizvodnje bez resursa, bez poljoprivrednog zemljišta i još uvijek nismo dobili u saborsku raspravu zahtjev HSS-a potpomognut sa 20 kolega iz drugih stranaka gdje smo tražili da se raspravi ovdje u Hrvatskom saboru o podnošenju zahtjeva za moratorij na prodaju zemlje strancima još 3 godine. Navodno je to ministarstvo uputilo u proceduru, ali mi ovdje to nismo dobili na raspravu i ja pozivam predsjednika Hrvatskog sabora da to čim prije stavi u proceduru jer se o tome mora očitovati i Hrvatski sabor, a mislim da je interes svih naših poljoprivrednika da se zemlja ne može prodavati strancima, bar još 3 godine, ako ne i duže. Također je sad velika rasprava oko potrebe izmjene Zakona o poljoprivrednom zemljištu. Veliki su prigovori i od obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, prigovori su i od industrije, pogotovo prerađivačke industrije i velikih proizvođača hrane u Hrvatskoj. Nisu zadovoljni ni jedni ni drugi sa zakonom i moglo bi se reći da je onda zakon dobar ako nisu zadovoljni ni lijeva ni desna strana, da tako kažem. Ali nije tome tako, nego je problem što se zakon ne provodi. Trebalo je više od 2 godine da se zakon donese, ja sam upozoravao da se kasni sa podzakonskim aktima, 19 pravilnika je trebalo donijeti, kasnilo se s tim i jednostavno programi raspolaganja koje su općine i gradovi uputili na suglasnost u Ministarstvo poljoprivrede još uvijek nisu svi odobreni, odnosno točnije negdje oko 190 programa općina i gradova nisu dobili suglasnost Ministarstva poljoprivrede. A zašto nisu dobili? Sad se krivi načelnike. Pa nisu načelnici i gradonačelnici za to krivi, nego Ministarstvo poljoprivrede koje nije napravilo jasna pravila, koje nije definiralo granice javnog vodnog dobra, koje nije definiralo koje su to čestice u obuhvatu Hrvatskih šuma i ko trpi? Trpi hrvatsko selo i hrvatska poljoprivreda. Ako umre selo, umrt će i Hrvatska. Ne dozvolimo da nam ostane prazna Hrvatska, ne dozvolimo da ostanemo bez proizvodnje hrane,
opomenuo nas je sad koronavirus, nadam se da nećemo ostati bez hrane, a sve ide k tome. Hvala. Time